Krenimo u potragu za božanskim domoljubljem, odazovimo se pozivu na treću domovinsku duhovnu obnovu u Međugorju, Majčino selo, od petka 11. do nedjelje 13. listopada. Organizatori su Bratovština Marijanski zavjet za domovinu i Krunica Hrvata svega svijeta. Geslo: ženo, evo ti sina, evo ti majke. Duhovnu obnovu vodit će pater Ivan Nike Mandurić. Treba nam duhovno osnaživanje u našem domoljublju, duhovno osnaživanje u našoj svijesti što je ljubav prema domovini, svijesti odgovornosti za svoj narod i u svijesti da taj zadatak možemo obavljati samo u zajedništvu s Bogom. Don Damir Stojić. Jesi li ti ikad čeznuo za nečim dobrim? I fra Jozo Grbeš. Ne možete napraviti korak naprijed ostajući na istom mjestu. Kao što domovina treba nas, u Bogu hrabre i njegovom svetošću obnovljene i posvećene, tako i mi trebamo nju, Bogu vjernu i svetu. Stoga, dođite na domovinsku duhovnu obnovu u Međugorje. Prijave na info@marijanskizavjet.hr, na mobitel 095 741 3334 ili putem obrasca na naslovnici web stranice marijanskizavjet.hr.